Krenuli smo iz Drvente zato što su na Širokom Brijegu već pobijeni fratri. To je došlo do nas. Kako se bližio kraj rata? Zagreb je bio pun, da niste mogli gradom hodati. Pune kolone kola naroda, ide djeca, žene i to. Zločini komunizma postali su sve nasilniji. Ajde vamo majku Tušašku i ubijali su. Hrvatska država nije imala šanse. Tražeći zaštitu, suočili su se s izdajom. Nas su Englezi potovarili u kamione. Već smo osjetili da nije u redu, da ne valja. British general knew perfectly well what was going to happen. To je jedna vrsta dila između najviših vlasti Jugoslavije i najviših političkih vlasti u Britaniji. Umjesto spasa, smrt na križnim putevima. Strašno mjesto stradanja bilo je na Kočevskom rogu. U Hudoj jami leži više od 2000 Hrvata. Sam se vidio leševe. Ko je kriv za najveći posljeratni zločin? Tito, really, you can't describe him as anything but a monster. Službena državna tijela tih država evidentirala su preko 1700 masovnih prikrivenih grobišta. Zašto te ljude nismo pokopali? Pitat se mora sva hrvatska javnost. To je dužnost naših organa kaznenog progona da pronađu bar nekoliko osoba ili jednu jedinu osobu koja je odgovorna.